kako bilo kome od nas kojima je stalo od ove države može biti teško bilo što učiniti u sadašnjim okolnostima da ovu izdajničku bandu pometemo sa upravljačkih pozicija. Jer kao i prije u povijesti Hrvatska ima samo jedan problem, a to su izdajničke elite. I ja ovdje citiram Svetog Augustina i citiram papu Benedikta koji je to rekao u njemačkom Bundestagu. Što je to država koja se ne drži zakona i koja je nepravedna negoli organizirana banda? Ako imate repliku, replicirajte i papi i Svetom Augustinu. Svatko tko tvrdi da hrvatsko tužiteljstvo ne treba djelovati kao njemačko, austrijsko, francusko ili slovačko, te da je za Hrvatsku dobro da podobni tajkuni u džepu nose po pola milijuna eura, a da spremačica u školi ne može svojom plaćom kupiti ni obične tenisice svome djetetu, taj svojim djelima pokazuje odnos prema svojoj hrvatskoj domovini. Pričati o domoljublju, a raditi protiv domovine i protiv svoga naroda, podržavajući korupciju i nepravdu, jest ljudski i moralno za svaku osudu.